Nama je sada u studio stigao još jedan zanimljiv gost koji, ako se ne varam, nama stiže prvi put. Petar Burić iz Fokusa, zamjenik gradonačelnika Samobora. Dobar dan, dobro nam došli. Evo, lijepi pozdrav vama i gledateljicama. Jesam u pravu da je prvi put? Je, prvi put sam kod vas u studiju. Dobro, evo, baš nam je drago zbog toga jer imamo jako dobar primjer što se tiče troškova. Evo, sada samo moram pitati, globalno gledano, cijena energenata divlja, vlada ograničava, odnosno razina Europske unije onoliko koliko može, no još uvijek ne znamo hoće li i u kojem smjeru ići, nitko nema čarobnu kuglu. U sukladno s tim lančano rastu i cijene hrane. Kako se osobno nosite s tim i što, kako gledate na sve to skupo? Mislim, gledajte, naravno da to predstavlja određeni izazov. Kako predstavlja izazov građanima, tako predstavlja i poduzetnicima i obrtnicima. Vlada bi trebala ograničavati, treba pomoći da se rastereti obrtnici, poduzetnici i sama kućanstva. Neke mjere jesu već do sada bile poduzete, nadamo se da će toga biti još i da se jednostavno svima omogući bolji i kvalitetniji život. Jer, nažalost, mnoge plaće su ostale iste dok su sve cijene i svi troškovi su rasle. Da, plaće su ostale iste za veliku većinu ljudi u tvrtkama, neki su dobili dodatak zbog inflacije, takozvani inflatorni dodatak, ali mnogi nisu. Međutim, razlog zašto smo vas zvali, što može učiniti jedinica lokalne samouprave za one koji tamo žive, donijeli ste zanimljivu odluku o komunalnom doprinosu i komunalnoj naknadi. Možete nam reći koja je? Evo, znači, ovaj tjedan smo imali gradsko vijeće gdje smo donijeli dvije odluke o smanjenju komunalnog doprinosa i komunalne naknade. Znači, u ovom cjelokupnom valu povećanja cijena gdje se stvara dodatni pritisak na obrtnike, investitore, poduzetnike, mi smo odlučili im barem u jednom dijelu olakšati. Kao što znate, Samobor je već od ranije poznat kao grad koji nema prirez, kao grad koji nema porez na potrošnju. Isto tako, evo, smatramo da je ovo pozitivan primjer. Ono što se mijenja sa samom odlukom o komunalnom doprinosu, da će u svim zonama, imamo 5 zona, u svim zonama osim u prvoj zoni, komunalni doprinos se smanjio za 50-99% za sve djelatnosti. Tako ćemo, na primjer, komunalni doprinos se prepolovio za stanogradnju, za gradnju obiteljskih kuća u drugoj zoni do pete zone, čime želimo potaknuti mlade obitelji, građane koji će se doseliti u naš lijepi Samobor, da grade kuće u predgrađu Samobora, u ruralnim dijelovima i da se jednostavno Samobor razvija jednakim intenzitetom. Da se ne vrti sve samo oko samog centra. Dok je u prvoj zoni, znači to je sami centar grada, tamo smo potaknuli želja nam je privući investicije koje su bazirane na znanju, kreativne industrije, tako da za te investicije smo komunalni doprinos smanjili za 99%. Tako da to je jedan dio što se tiče toga. Jako velik je to postotak smanjenja doprinosa. Kako ste uspjeli, s obzirom da svi imaju manjak u proračunu, gdje ste uspjeli onda naći sredstva da proračun ne bude u deficitu? Gledaj, u sklopu te odluke, isto tako odlučili smo, samo da se referiram na ovaj prethodni dio, isto tako smo oslobodili recimo podzemne garaže. Veliki problem parkiranja je općenito svugdje. Tako da smo u Samoboru odlučili da sve investicije koje će imati u sklopu podzemnu garažu su oslobođeni plaćanja komunalnog doprinosa i za podzemnu garažu. Što se tiče samog proračuna, grad Samobor, sami proračun grada Samobora se bazira prvenstveno na prihodu od poreza na dohodak. Tako da ovaj sami prihod prijašnjih godina iznosi nekakvih 1,5% cjelokupnog proračuna. Tako da to nije nekakav veliko opterećenje, ali sukladno tome, samim smanjenjem želja je da se privuku nove investicije, novi investitori, da se otvaraju nova radna mjesta, da se ljudi doseljavaju u Samobor, da se Samobor širi, jer samim time se povećava i sami naš proračun. Da, mislim, zanimljivo je iz perspektive, ako gledamo, znači nemate prirez, na taj način ne punite proračun, to je nevjerojatno. Da, mislim, i najmanja općina valjda ima prirez bar 5%, negdje nema pojma, u ruralnim krajevima vi uopće nemate, u blizini se Zagreba, grad se stvarno vidljivo razvija, znači može se? Može se, naravno da se može. O prirezu uopće ne razmišljamo, niti o povećanju, niti uopće da ga stavimo u nekakvu funkciju, dokle god grad može funkcionirati na način. Isto tako, bitno je još napomenuti da samo proračunska sredstva punimo i povlačenjem EU novaca ili iz raznih fondova, tako da i bespovratna sredstva nam čine dosta veliki dio samog proračuna. Tu je
jako mnogo mogućnosti, samo treba što više raditi projekte i prijavljivati se, jer ako ne probamo, nećemo niti dobiti. Kako privlačite investitore, recimo, koji žele izgraditi određene pogone ili tvornice na svom kraju? Znamo da je bilo jako puno pokušaja što se tiče drugih jedinica lokalne samouprave, ne samo na ovom dijelu, nego govorim općenito o Hrvatskoj, izgradnja industrijskih zona koje nikada nisu zaživjele. To sa Samoborom nije slučaj. Tako je. Znači, mi u Samoboru imamo definirane neke regije, uh-huh, koje su definirane prostornim planovima za industrijsku namjenu. Grad Samobor za sada još nije krenuo u principu otkupa zemljišta, baš gradnje infrastrukture i svega toga, ali to je isto nešto čemu težimo u budućnosti. Nama je prednost, zašto nama investitori dolaze, što smo blizu granice, od 1.1. nam dolazi Schengen, znači bit će slobodno tržište, bit će slobodno, će se moći putovati bez ikakvih zapreka. Nemamo prirez, nemamo porez na potrošnju, imamo odjel koji najbrže izdaje građevinske dozvole u Republici Hrvatskoj. Mislim da su to sve nekakvi pozitivni pomaci koji privlače investitore da im se olakša. Evo, moram vas pitati, isprika što vas prekidam, kad smo kod tih građevinskih dozvola, dakle, to je kad neko mora izvaditi građevinsku dozvolu, ja mislim da prije toga ono 3 noći ne spava. Koliko vam treba da izdate građevinsku dozvolu? Tu visi, naravno, visi od projekta do projekta, o veličini investicije i to. Ali u prosjeku? Neko prosjek je oko mjesec dana, znači za ove veće kapitalne stvari. Dakle, svaka čast. Evo. Moram pohvaliti ako nemam nikakvog razloga, ali vaši uspjesi stvarno govore sve. Kako privlačite mlade obitelji da dođu iz Zagreba, kojima ipak centar ovdje im je posao, do Samobora? Gledajte, Samobor od uvijek ima taj nekakav status malog, slatkog, simpatičnog gradića gdje se prožima nizina, brdoviti dio, ima tu staru jezgru koja ima svoju povijest i tradiciju. Na kraju dana proslavili smo 780. rođendan nove godine. Tako da imamo i naše poznate proizvode, kremšnitu, češnjovku, to su sve stvari koje privlače mlade obitelji. Isto tako, blizu smo Zagreba, naravno, bilo bi poželjno da imamo vlak. Evo, ovim putem mogu apelirati na ministarstvo i na vladu da se pokrene i to pitanje vlaka, ali mislim da samo ta blizina, opet smo blizu, ali smo dovoljno daleko da imamo nekakav mir, tišinu i da mlade obitelji mogu uživati. Imamo dobru infrastrukturu, povukli smo bespovratna sredstva za dogradnju i izgradnju novog vrtića. Isto tako čekamo natječaj za izgradnju, odnosno dogradnju jedne osnovne škole. Tako da intenzivno se razvijaju samo infrastrukturu što se po pitanju predškolstva, školstva, da se i u tom dijelu razvijemo. Dobro, kako surađujete i surađujete li s vladom u nekim velikim projektima? Za sada nismo imali puno nekakvog doticaja sa samom vladom, odnosno imali smo doticaja sa raznim ministarstvima, imamo mnoga pitanja koja se prožimaju sa ministarstvima. Suradnja je bila dobra, bila je korektno, naravno po nekim pitanjima malo više, po nekim pitanjima malo manje, ali to je sad nešto s čime se, neću reći borimo, ali borimo se jednostavno da se neke stvari pokrenu, da se zarolaju i da riješimo neke probleme koje imamo. Postoji li neka, evo, receptura koju bi preporučili drugim gradovima koji imaju određene probleme financijske, zadužuju se kreditno i slično, kako izaći iz cijele te priče? Je li grad Samobor koristi neke kreditne linije? Jesu li one od poslovnih banaka kada možda zašteka u proračunu? Ali čini mi se da se to ne događa, jel da? Imamo od prije, naslijedili smo par kredita koji nisu veliki dio samog proračuna, ono je sad u fazi otplate. I tako, evo, gledali smo za sljedeću godinu, ima nekih stvari koje smo procijenili da je bolje možda dignuti kredit, jer je manja kamata isplativije nego trošiti vlastna sredstva, pa bolje to iskoristiti za nešto bitnije. Ono što bi možda mogao preporučiti drugim jedinicama lokalne samouprave, da se potaknu, da privuku dodatne investicije, da jednostavno privuku mlade obitelji, odnosno da zadrže svoje građanstvo na jednom kupu, jer građani, obrtnici, poduzetnici, to su ljudi koji pune proračun i mislim da ta neka sinergija mora postojati. Znači, svi oni su nekakav temelj društva. Što oni daju nama, grad, općina bi trebalo vratiti i njima kroz razne projekte, kroz razne programe. Tako da mislim da ta jedna sinergija mora postojati. Spomenuli ste sad i obrtnike. Ima dosta obrtnika u Samoboru. Jedan od rijetkih gradova isto koji broji obrtnike i koji svoje obrte ne zatvaraju. Inače smo imali jako puno primjera, pogotovo nakon korone, da su jednostavno ljudi, pogotovo u Zagrebu, morali staviti ključ u bravu, naravno jer je
korona, kada su bili zatvoreni, unatoč tome što je vlada davala dobar dio novca za održavanje radnih mjesta, morali zatvoriti zbog drugih davanja i nameta koje su imali od najma lokala, od režija koje su pristizale bez obzira radili, ne radili, paušali uvijek stižu. Je, evo, mi u Samboru, konkretno jučer je baš bila ovoga proslava 75. godišnjice udruge obrtnika u Samboru. Tako da ovom putem još jednom želim čestitati. Da, mi u gradu Samboru, odnosno grad Samboru je uvijek bio poznat kao obrtnički grad. Uh-huh. U gradu Samboru ima preko 1100 obrta. Baš znači, prije godinu dana kad smo malo vukli statistiku da vidimo znači, broj zatvorenih, otvorenih, odnosno ukupan broj, primijetili smo da je za vrijeme COVID-a koji je trajao 2 godine bilo otvoreno preko 100 novih obrta na području grada Samobora. S njim smo izrazito sretni, tako da smo i kroz, recimo da se vratimo opet na temu komunalne naknade, tu smo gledali neka rasterećenja za njih da se njima olakša kada žele ući u neki prostor novi, da jednostavno ih potaknemo da se šire i da se otvaraju, odnosno da jednostavno gledaju. Dobro, već ste rekli smo u uvodu razgovora da umjesto poskupljenja vi idete na snižavanje kako biste privukli i nove investicije i sve ostalo. Još vas moram pred kraj razgovora pitati kako ste rešili problem smeća? Evo, to je problem koji muči naš glavni grad, ali druge gradove, vidimo Varaždin koji je bio primjer, sad ponovo ima isto tako probleme, imaju i drugi gradovi. Evo, konkretno na ovoj sjednici gradskog vijeća kada smo donijeli ove 2 odluke, bila je donesena i odluka o gospodarenju otpadom. Znači, odluka je rađena na temelju zakona koji su sve jedinice lokalne samouprave morale donijeti, tako smo mi odlučili pristupiti tom problemu. Gledali su se razni modeli na koji način što napraviti, tako da smo mi smo odlučili za više stambene jedinice, za nekakav centar grada, smo odlučili uvesti otpadomjere koji će bilježiti, znači svaki puta kada korisnik otvori otpadomjeru, on će zabilježiti određenu količinu otpada koji korisnik unutra stavi i na temelju toga će se plaćati računi. Naravno, onaj tko onečišćuje više, plaćat će veći račun, ali želja potaknuti građane da jednostavno odvajaju, recikliraju otpad i da samim time se smanji količina miješanog komunalnog otpada i onda će biti i manji sami račun. Uh-huh. Hvala vam puno na ovoj recepturi. Nadam se da su oni koji su trebali čuti, čuli to. Želim vam puno uspjeha i dalje u radu, evo i u novu godinu koja nam uskoro dolazi i stiže. Neke će se stvari mijenjati od eura na dalje, ali vjerujem da ćete se snaći. Je. Hvala i vama.